Ranije u Srebrenicu, ali... Ne mogu me uplašiti, jer... Oni koji su naručili ovo sve... A posle... 95. je ostao frtalj života, jel? Ovo je naručeno, jer se dešavalo prije 8, 9 godina, 10, ne znam ja kada. Baš u trenutku kada sam preuzeo kampanju Moja adresa Srebrenica u Srebrenici i nakon toga odmah se to pojavilo. Ne znam šta bih... Trudio sam se da kroz život ne oštetim nikog, pa gotovo državu Bosnu i Hercegovinu za koju sam puno dao. Ali, evo, vidjet ćemo šta će reći dalje, dakle, nije završeno, vjerujem da u instituciji ove zemlje da pravda može. Vaš advokat se danas nije pojavio, vjerovatno iz zdravstvenih razloga, hoće li biti uložena žalba? Pa hoće biti uložena žalba, jer, kao što sam već rekao, ne osjećam se krivim uopšte, dakle, za sav posao koji sam radio na bilo kom mjestu cijelo ovo vrijeme u Bosni i Hercegovini. Sve što sam obavljao, pokušao sam biti. Raditi pošteno i u korist države Bosni i Hercegovine. Nadam se da će se pravosudni sistem, pogotovo tužiteljstvo Bosne i Hercegovine, okrenuti prema onima koji prave kriminal u Bosni i Hercegovini. Veliki kriminal u Bosni i Hercegovini, nažalost, svjedoci se da toga nema.